Gradonačelnik Vodnjana Klaudio Vitasović potpisao je Europsku povelju o radu s mladima na lokalnoj razini. Povelja je rezultat projekta Europe Goes Local, strateškog projekta nacionalnih agencija nadležnih za provedbu programa Erasmus+, u suradnji s Europskim forumom mladih, partnerstvom Europske unije i Vijeća Europe, te europskim mrežama u području rada s mladima. Radi se o najvećem europskom projektu u području mladih i ciljeve te povelje su prepoznavanje važnosti kvalitetnog razvoja rada s mladima, koji kao dijela lokalnih politika i jačanje međunarodne dimenzije rada s mladima, naravno na lokalnoj razini. Ona predstavlja niz načela i preporuka za organizaciju kvalitetnog sustava rada s mladima i naravno da nas veseli i ponosni smo što je potpisivanjem povelje o radu s mladima potvrđen kvalitetan i konstantan rad koji ulažemo u cilju provedbe programa i projekata koje su od interesa za mlade. Bitno je provoditi sve potrebne aktivnosti i planove kako bi mladi ljudi što kvalitetnije živjeli. I najvažniji ciljevi su da mladi ljudi nakon školovanja i obrazovanja pronađu kao prvo posao i nakon toga riješe stambeno pitanje. Projekt aktivno provodi Udruga gradova Republike Hrvatske u suradnji s Agencijom za mobilnost i programe Europske unije.